U Brdovcu je u sklopu projekta Buna Upor Revolt 1573 do 2023 za posjetitelje održano predavanje o seljačkoj buni. U projektu zapravo sudjeluje više muzeja i ovo je međunarodni projekt, tako da smo se nekako podijelili za različite tematske cjeline. U projekt su uključena tri muzeja iz Hrvatske, dakle Muzej Brdovec, Muzej grada Zagreba i Muzej seljačkih buna i tri muzeja iz Slovenije. Galerija Božidar Jaka, Cisko Stanjevice na Krki, Posavski muzej Brežice i Mesni muzej Krško. Ono o čemu ću ja danas pričati je više povijesni kontekst, uzroci, posljedice seljačke bune i na kraju tko su ti pojedinci koji su se zapravo pobunili, šta se to zapravo događalo. Pokušat ću dati jedan novi presjek događanja u odnosu na ono što uobičajeno čujemo o seljačkoj buni i što smo mogli čuti za vrijeme svojeg školovanja i danas u suvremenoj kulturi. Jel? Ovo predavanje je dio cjelokupnog projekta koji traje čitavo 2023. godinu, a uključivao je brojne izložbe, prezentacije, panel diskusije, debate, predavanja i stručnu ekskurziju na svim lokacijama partnera uključenih u projekt. O uzrocima i posljedicama seljačke bune vrlo je teško ukratko govoriti. Ajmo reći ovako, uzroci su zapravo primarno bili međusobni sukobi među plemićima. Kad je to prestalo i pokušali su umiriti seljake, oni se više nisu dali smiriti i krenuli su zapravo u pobunu. Međutim, tko su bili ti seljaci? Obično se govori o kmetovima, siromašnim i tako dalje. Međutim, detaljna istraživanja u arhivima su pokazala da je riječ o nešto bolje stojećim zapravo kmetovima i pojedincima koji su bili, zvali su se predijalci, a bili su vojnici seljaci. I oni su zapravo htjeli stvoriti jednu novu cjelinu, biti izravno pod carem i sami se brinuti, vrlo slično kao što je to bilo u Vojnoj krajini u to vrijeme. Seljačka buna je jako bitna za naš kraj. Zaprešićko-brdovečki kraj odigrao veliku ulogu i jedan od najvažnijih zapravo protagonista seljačke bune, a to je glavni vojskovođa Ilija Gregurić, bio je iz Brdovca. Osim toga, tu su bili brojni ljudi iz Zaprešića i Pušće koji su sudjelovali u buni i međutim, za razliku od Stubice koja je zadržala taj identitet i ponos sa svojim Matijem Gupcem i bunom, u Brdovcu je nekako to zamrlo zadnjih 30 godina i mi sad to nastojimo opet aktualizirati da se ne zaboravi naša povijest koja je zapravo dio našeg identiteta. Stubica je izvanredno čak i komercijalizirala seljačku bunu. Muzej Brdovec i turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi daju nadu da bi se takvo što moglo dogoditi i u Brdovcu. Sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime muzeja i svoje osobno ime.